Pozdrav drugari, dobrodošli na naš novi video. U današnjem videu obratit ću na jako zanimljivu temu, a to je zimska rezba nektarine. Objasnit ćemo kada se ona radi, kako se radi i kroz praktičan primjer na par grana objasnit ćemo način na koji se to radi. Sa zimskom rezbom nektarine možemo krenuti od početka januara, zavisno od klime u kojoj se nalazimo, pa sve do kretanja vegetacije. Također nije preporučivo da nektarine režemo na temperaturama nižim od 6 stepeni, tako da to ćemo ipak ostaviti za kasnije. Međutim, zimska rezba nektarine, ako ste u nekom mediteranskom klimu, može se obaviti odmah ili za nekih mjesec dana. Pa da krenemo sa samom rezbom. Za početak ćemo otkloniti jednu sumnju kod svih nas, a to je da li se grane prekraćuju ili ne. Ako se nalazite u mediteranskoj klimi, grane se ne prekraćuju, a ako se nalazite u kontinentalnoj klimi, grane se prekraćuju na 2/3. Kod rezbe nektarine najvažnije je da skinete dovoljan broj grana. Ne morate biti neki veliki stručnjak da režete nektarine, tako da u ovom slučaju, kao što vidite na ovome primjeru, uklanjamo određen broj grana koje su višak, a to radimo tako što ostavimo 2 pupa, tako da bi sljedeće sezone ove grane koje skidamo bi trebale narasti, a ove grane koje ostavljamo ćemo ukloniti, tako da non stop vršimo zamjenu grana, tako da nam grane non stop ostaju mlade i rodne. U najboljem slučaju i najbolje ostaviti mješovite grane, tako da ću to prikazati na sljedećem primjeru. Ovdje vidite imam veliki broj grana koje su jako blizu i koje imaju i neki manji izdanaka iz njih. Ove male izdanke ćemo ukloniti tako da ova grana ostane sama. Također moram napomenuti da su nektarine, isto kao i breskve, vrsta voća koja se najviše skida. Ovdje vidimo da skidamo jednu granu, odnosno ostavljamo je 2 pupa. Zašto to radimo? To radimo da bi sljedeće sezone ova grana iz ova 2 pupoljka narasla, a ova grana koju smo ostavili ćemo skinuti i tako ćemo jednostavno izvršiti zamjenu, tako da bez problema ćemo produžiti rodnost naše nektarine. Također kod nektarina, kao i breskvi, je jako bitno da ne odu visoko u zrak. Znači, rodni potencijal ne smije otići visoko u zrak tako da se većinom prekraćuju vrhovi, odnosno skida se krošnja nektarine. To radimo iz više razloga. Radimo radi prozračnosti, tako da sunce može lakše doći i radimo iz toga da naš rodni potencijal ne ode visoko gore. Kao što na ovom primjeru vidite, ova nektarina je preko ljeta prilično narasla, tako da ćemo je izrezati ovdje. Tako da vidite sa strane dovoljno brojevi i nekih bočnih grana koje ćemo naravno prorijediti. Ostavit ćemo neke koje nam trebaju, a neke ćemo skratiti na 2 pupoljka, tako da sljedeće sezone već unaprijed možemo planirati i izvršiti zamjenu ovih grana. Tako da ćemo ostaviti, režemo prvu granu 2 pupoljka, također sljedeću granu imamo 2 koje su potpuno jednako razvijene, tako da ćemo bilo koju od njih otkinuti, a drugu otkinuti. Također još jednu granu koja je treća, koja je nedovoljno razvijena, ćemo otkinuti na 2 pupoljka, tako da sljedeće sezone imamo 3 ove male granice iz koje će narasti velike grane i od kojih ćemo moći dovući koja nam je najbolja i koju možemo ostaviti. Ovu granu koju sada pokazujem ću ostaviti sljedeću sezonu i ta će naša grana biti rodna. Dakle, ovaj bi vrh najbolje bio otkinuti ovdje, međutim to u ovome slučaju nećemo raditi, nego ćemo ga otkinuti malo iznad gore. U principu najviše zato što mi je žao ovih nekih grana, tako ćemo otkinuti ovdje gdje pokazujemo sada. Sad ćemo na kraju pokazati kako to sve izgleda lijepo prorijeđeno. U principu sve što je bitno je da ne štedite nektarinu, otkinuti dovoljan broj grana, dovoljno je da bude fino prosvjetljena, da bude dovoljno sunca i da ove grane koje smo ostavili će narasti, a imamo ove zamjenske grane koje će nam sljedeće sezone dati neki naš novi rodni potencijal. U principu najvažnije je također da se ne ogolijevamo našu nektarinu i da nam ne raste previše u zrak. Dakle, budite balansirani, režite dovoljan broj grana, nemojte nektarine što puno štediti, slobodno režite grane i to bi bilo to za ovaj kratki video i vidimo se u sljedećem videu.